Darwin ide dalje i predviđa da će za ostale rase u potpunosti biti poražene u toj borbi i nestati će. U nekom budućem razdoblju, ne tako dalekom kad se mjeri stoljećima, civilizirane rase ljudi uglavnom će iskorijeniti i zamijeniti divlje rase širom svijeta i čovjekoliki majmuni bez sumnje će biti iskorijenjeni. Tako će se povećati jaz između čovjeka i njegovog najbližeg rođaka. Kako se može zaključiti iz tih predviđanja, Darwin je bio pravi rasist. Smatrao je da je bijeli evropski čovjek superiorniji od ostalih rasa i da će ih s vremenom porobiti i uništiti. Darwinova teorija naišla je na plodno tlo jer je bijeli evropski čovjek toga doba očekivao da baš takva teorija ozakoni njegove zločine. Filozofija kolonijalizma. Evropske zemlje počele su u 16. stoljeću kolonizirati zemlje ostalog zemljopisnog područja. Prvi su kolonizatori bili Španjolci koji su pod vodstvom Kristofa Kolumba kročili na američko tlo. Ubrzo su zauzeli južni dio američkog kontinenta. Porobili su miroljubive domoroce koji su ondje živjeli. Silom su ih upošljavali i koristili za pljačkanje bogatih nalazišta zlata i srebra na tom području. Oni koji bi se usprotivili nemilosrdno su pogubljeni. Nakon Španjolaca u kolonijalnu su se utrku uključili Portugalci, Nizozemci, a onda i Englezi. Engleska je ušla u 19. stoljeće kao najveće kolonijalno carstvo. Svi prirodni izvori golemog područja koje se prostiralo od Indije do Južne Amerike eksploatirani su od Engleskog carstva. Bijeli čovjek pljačkao je cijeli svijet. Sasvim je sigurno da te zemlje nisu htjele nositi naziv pljačkaša i tako ostati zabilježene u povijesti. Zato su tražile objašnjenje koje će opravdati njihovo ponašanje. Ono je bilo u stilu prikazivanja koloniziranih naroda kao primitivnih ljudi, pa čak i kao životinjskih bića.